Autorska i srodna prava u digitalnom dobu. Mladen Burnać predstavio dokumentarno-glazbeni film o svojem novom albumu Knjiga poezije. Tvrđava crvene jabuke ne silazi s HR Top 40 liste najprodavanijih albuma. Miloš Rožman premijerno predstavlja spot za pjesmu Idi bilo kome. Glazba se posljednjih godina pretvara u rastuću i pretežno digitalnu industriju, kako u svijetu, tako i u Hrvatskoj. Fizičku prodaju je zamijenila sad ova digitalna prodaja, naravno fizička prodaja je još uvijek prisutna, ali u puno manjem opsegu nego što je to bilo prije 20-30 godina, dakle sad se nekako prebacuje na digitalno i Hrvatsko tu prati taj svjetski trend. Model poslovanja se dosta promijenio, ali s jedne strane ostao i dosta identičan. Objavljujemo dalje puno glazbe, ali bih rekao da radimo puno više nego prije, ulažemo puno više nego prije i puno više zapravo se trudimo jer prije je bilo dovoljno objaviti pjesmu, bilo je par medija, dakle danas je to sve od društvenih mreža, od radiostanica, web portala, dakle uopće glazbu promovirati i raditi je puno drugačije. Ono što je primarno i logično da smo zapravo na početku morali početi razmišljati i brinuti o još jednom kanalu distribucije, za nas je to potpuno identično. Još jedan kanal distribucije kao što smo do sada imali glazbene dućane, sada imamo ove digitalne glazbene dućane i koji su naravno rašireni po cijelom svijetu, pogotovo ovi najveći globalni i svaki diskograf sada distribuira svu svoju glazbu, sve svoje kataloge na više stotina različitih digitalnih servisa. Naravno, ta nova distribucija iziskivala je i nekakve nove alate, usvajanje nekakvih novih znanja, prilagođavanje našeg marketinga, naše prodaje, naše promocije i naravno zapošljavanje nekih novih ljudi koji su se počeli baviti upravo tim digitalnim dijelom posla. Uz Spotify, Apple Music, Deezer, YouTube Music, a odnedavno i Tidal, digitalno tržište u Hrvatskoj sada već nudi širok raspon servisa na kojima se mogu pronaći deseci milijuna pjesama i albuma. Imate praktički milijone i milijone pjesama iz cijeloga svijeta na svome dlanu. To je na neki način, da tako kažem, simbolički prokletstvo i blagoslov, jer sada stvarno možete doći do bilo koje pjesme u bilo kojem trenutku, imate kvalitetan audio zapis, a s druge strane prokletstvo jer imate toliko toga da je jednostavno teško se probiti kroz svu tu količinu glazbe sa nečim što je novo. Dobro je da je ponuda što veća, dobro je da se glazbeno tržište dalje razvija i moram reći da zapravo nikad nije bilo dinamičnije i da nikad nije bilo razvijenije. Primjerice u Hrvatskoj se na dnevnoj razini objavi 11 novih pjesama, na digitalne servise u svijetu sa uploada dnevno preko 54.000 pjesama i snimaka. To su onako neke brojke koje su impozantne, ali koje isto tako nešto govore. Kako bi taj pozitivan razvoj bio održiv, nužno je postojanje pravednog tržišta na kojemu se za sve sudionike primjenjuju ista pravila. Upravo iz tog razloga nužna je pravilna prilagodba Europske direktive o autorskom i srodnim pravima u hrvatski zakon o autorskom pravu. Taj zakon zapravo se nije bavio ovim servisama koje sad objašnjava Spotifyem, Deezerom, Amazonom. Dakle, on se prvenstveno bi javio velikim streaming servisima kao što su, YouTube, društvenim mrežama kao što su Facebook, gdje zapravo diskografi nisu nikad licencirali propisno svoj sadržaj, nego su oni zapravo bili dovedeni pred gotov čin, jer su ti servisi već postojali, svoja glazba bila gorene i u principu pregovori sa tim velikim igračima su se vodili na način da ok, ali mi ćemo vam ponuditi uvjete i vi prihvatite ili ih ne prihvatite, dakle nije bilo pregovaračkog procesa. Najbolje kako može pomoći je da se primjeni direktno i što bliže onome kako je zapisano u direktivi. Ja mislim da je Hrvatska tu na dobrom putu i da to tako treba i nastaviti. Imamo jako dobre primjer Nizozemske koja je praktički prepisala sve ono što piše u direktivi i usvojila u svom zakonu. Znamo da u tom smjeru ide i Francuska, Italija, Belgija. Bitno je da se izbjegnu takozvane rupe u zakonu ili pojavljivanje novih vrsta onoga što se u svijetu autorskih prava zove safe harbor, dakle nekih opet alata gdje bi se izbjegla odgovornost za ilegalno uploadanje glazbenih sadržaja kojih recimo niste vlasnik. Ta direktiva zapravo htjela izjednačiti kreativce sa tim velikim igračima. To je jedna stvarno jako elaborirana, dakle, direktiva koja nije jednostavna i koju implementirati treba na neki način velika umješnost i tu nekako računamo da će se u Hrvatskoj to na najbolji način zapravo desiti. Osiguravanje poštene tržišne utakmice između gigantskih internetskih platformi i streaming servisa bio bi dodatni vjetar u leđa razvoju glazbene industrije s jedne strane, a s druge krajnjim korisnicima. Još brži, kvalitetniji i lakši pristup glazbenim sadržajima. Tu je bilo dosta rasprava i na razini Europske unije kada se donosila ta direktiva. Bilo je puno kontroverziji oko te direktive i njezinog teksta. Plašilo se zapravo obične građane sa raznoraznim zabranama. Ništa od toga naravno nije točno, za njih se neće ništa promijeniti, dapače ako gledamo konkretno glazbeno tržište u Hrvatskoj, ono se razvija, dakle od recimo sredine prošle godine pa do sad imamo dolazak 3 velika glazbena digitalna servisa tu u Hrvatsku, što nas izuzetno veseli, naravno i broj korisnika kako se razvija to tržište se povećava i evo trenutno imamo negdje preko 200.000 korisnika digitalnih glazbenih servisa u Hrvatskoj. Hrvatska diskografska udruga i organizacija za kolektivno ostvarivanje prava proizvođača fonograma, ZAPRAF, bili su vrlo aktivni već u samom postupku donošenja direktive na europskoj razini, te potom u sklopu rada radne skupine za izradu prijedloga nacrta novog zakona o autorskom pravu i srodnim pravima, gdje su kao članovi spomenute skupine iznosili cijeli niz prijedloga, a kako bi novi zakon zaista bio u skladu sa duhom direktive. Zajedno su predstavili posebnu internetsku stranicu kako bi svoje članove, ali i autore, izvođače te ostale kreativce, kao i zainteresiranu javnost, redovito obavještavali o ključnim informacijama vezanim uz donošenje novog zakona o autorskom pravu i srodnim pravima. Zagrebački kantautor Mladen Burnać predstavio je cjelovečernji dokumentarno-glazbeni film Knjiga poezije, redatelja Marka Dimića. Drago mi je da sam usprkos ovoj cijeloj situaciji, da nisam izgubio niti inspiraciju, niti ništa. Napravili smo tako jedno zanimljivo djelo. Znamo se 20 godina, negdje tu. I on ti je zapravo to sve napravio. On ti je mene stegnuo, kontrolirao, on ti je ozbiljan. Pričam ti ja to u filmu, pogledaj se. On je control freak, on ti sve zapravo postavi. To je zapravo fenomenalno, ne zato što ja pumpam sebi krila, nego zato što pričaju ljudi i svira se muzika gdje ljudi stoje i to gledaš 40 minuta, nije dosadno. Mislim da nije dosadno. To je teško postići da uopće gledaš nešto danas 2 minute, a kamoli 40 minuta. U filmu su predstavljene sve nove pjesme te razgovori sa svim gostima na albumu snimljenom s 2 gitare. A kako su mi pjesme već veoma često izlazile u zbirkama poezije, čak i vani, da se pohvalim, onaj moj duet sa Arsenom Dedićom, stihovi iz te pjesme su izišli u međunarodnoj zbirci poezije i to me sve na neki način potaknulo na to da razmišljam o tome da napravim svoju zbirku poezije. A u njegovu nastanku pomogli su mu vrhunski glazbenici Matija Dedić, Branimir Mihaljević, Doris Kramarić, Ivica Premelč, Matej Mihaljević, Julijana Alimovski te Dragomir Herendić, koji je ujedno autor aranžmana. Počeli smo u vrijeme onog najžešćeg lockdowna i propusnica i onako vrlo smo bezazleno krenuli, a napravili smo jedan jako ozbiljan posao za koji zapravo nismo mislili da će do ovdje dobaciti, da će to biti dokumentarac i tako dalje. Mi smo krenuli s mišlju da radimo jedan intimni akustični album, onako komorni, za ljude koji vole takvu akustičnu svirku. I kantautorsku priču, naravno. Mladen je htio kupiti ovdje goste sa kojima se zna dugo i koji znaju njegov taj dio rada i meni je jako drago da je zvao mene isto tu i jednu stvar smo na tom albumu odsvirali ja, klavir i moj sin, mlađi sin Mate, violinu. Jako je lijepo ispalo. U filmu se kao gošća pojavljuje i slavna glumica i pjevačica Mila Legović, s kojom Mladen ima lijepi duet u pjesmi Više nismo zajedno, te jedna od najboljih hrvatskih balerina Leda Šeparović, jedina naša balerina koja nastupa u prestižnom Mikhailovskom teatru u Sankt Peterburgu. Uz strogo poštivanje epidemioloških mjera, Mladenu su svojim dolaskom podršku pružili njegovi prijatelji te Hrvatsko društvo skladatelja. Naravno da sam mu dao podršku jer Mladena cijenim izuzetno kao glazbenika i kao prijatelja prije svega, zato jer znamo se 20 godina. Imam dobro mišljenje o njemu kao i o čovjeku i kao glazbeniku. Album poezije i film o samom nastajanju albuma Mislim da je to originalno i naročito mi je drago da se nešto dešava u ovo vrijeme pandemije kad se ama baš ništa ne radi. Ja sam upoznala njega i njegov rad, malo dublje, malo više. Upoznala sam jednog fenomenalnog pjesnika, jednog dobrog čovjeka i strašno talentiranog glazbenika romantičara. I kad mi je prije godinu dana pokazao prvu pjesmu od ove knjige poezije koju predstavljamo danas, ja sam bila beskrajno sretna, sam mu samo rekla, znaš šta, mislim da imaš ono nešto najčudesnije što si do sada napravio. Ja pratim njegov rad u zadnje vrijeme, nekako smo se malo zbližili od kako je počeo biti redoviti gost Kabareja Kontesa, koji sam ja vodio i radio do prije godinu dana kad smo morali obustaviti. I tamo je dolazio dosta često, tamo smo se družili, malo sam onda obratio više pažnju na njegove pjesme i ustanovio da zapravo ima jedan krasan opus kvalitetnih pjesama baziranih na dobrim tekstovima i nekako sam postao lagano njegov fan. Aktualni album Tvrđava, omiljenog sarajevskog benda Crvene jabuke, na HR Top 40 listi najprodavanijih albuma nalazi se već 23. tjedan. Album je objavljen u listopadu prošle godine pod nakladništvom Croatia Recordsa, a sadrži 15 pjesama koje većinom potpisuju Dragana Kajtazović-Šenkovski i Mirko Šenkovski-đeronimo. Radili smo ovaj album kao i prošli nokturno namjenski za Crvenu jabuku. Žera je veliki interpretator, emotivac, on jednostavno svaku pjesmu donese. Crvena jabuka je albumom proslavila 35 godina djelovanja na sceni. To je najljepše u životu glazbenika, dakle i jubilej i da izađe album. Na prvom mjestu liste nalazi se album Modra rijeka, grupe Indexi. Album je originalno snimljen u zagrebačkom Jugotonu kod Mladena Rukaveca, a sada je u londonskom Abbey Road studiju specijalnom metodom nareza visoke kvalitete napravljen half speed master albuma, koji je digitalno transferiran s analognih stereo vrpci. Drugo mjesto liste pripalo je albumu Bistri ili tuplji čovjek biva kad Šarla Akrobate, dok se na trećem mjestu našao paket aranžman Šarla Akrobate, Vis idola i Električnog orgazma. Idi bilo kome, neka ti srce slome, ne mogu ja što možeš ti nekoga lažno voljeti. Sve ti je moje bilo malo, koliko god dao nije ti stalo, za slobodno idi. Vjeruj mi dušo, plakati neću. Idi bilo kome, neka ti srce slome, nisi zalada, ja sam čovjek za život od 100 godina. Neka ti srce slome, ne mogu ja što možeš ti nekoga lažno voljeti. Sve što si rekla laži su bile, pa su i mene prevarile. Sad slobodno idi, sretno ti bilo, mene je tvoje srce prevarilo. Idi bilo kome, neka ti srce slome, nisi zalada, ja sam čovjek za život od 100 godina. srce slome. Ne mogu ja, što možeš ti nekoga lažno voljeti. Idi bilo kome, neka ti srce slome. Neka ti srce